Najmanje 60 osoba je poginulo u više snježnih lavina u Afganistanu. Policija je priopćila da strahuje kako taj broj nije konačan, jer je više od 500 ljudi ostalo zaglavljeno u tunelu na jednome planinskom prijevoju. Svjedoci koji su u pješice uspjeli prijeći prijevoj kažu da su vidjeli dosta vozila zatrpanih snijegom. 600 spasitelja kopalo je snijeg cijelu noć. Uspjeli su otvoriti prolaz kroz koji je spašeno oko 2500 ljudi. Više od 70 teže ozlijeđenih smješteno je u bolnicu.